Sada se nalazimo u mjestu Trebišće. Evo, potok ima vode. Čuje se žuborenje fino. Pazi gdje staješ, da ne bi bilo prvo kupanje proljetno. Neću, nadane. U zimskom potoku. Vidi kako je. Ali je prekrasno. Pogledaj kako čista, bistra voda. Da. A čak ima, kao da ima ribice, dobro, ovo su puno glavci unutra. Ali... To su puno glavci, da. Ali... Je li uopće moguće da ovaj potok niti ne presuši preko ljeta? Ne znam, nisam, budući da ja nisam tu bio. A vidi, ovaj slap lijepi, a? A to je prekrasan. Znači, napit vode prije zahoda. Idem do tamo. A. Mirko, pazi kako ideš. Je li ima 10 stupnjeva? Ima? Nema? Nije, dobra je, ugodna je. Ugodna je, odi malo tu posti vode. Odlična je. A šta, da napunimo ovdje boce vodom? Probaj i malo. Ajde malo. Da bacimo ovu rijetku vodu. Odi se malo napiti. Je dobra? Probaj još. To je čista, nepatvorena voda. Je da? Čista. To su ukusi, ukusi prirode. Je da? Prekrasno. A vidi kako je to lijepo tu, gledaj ovo. Prekrasno je. Kako lijepo ptiče se pjevaju. Pa, ovo je mir i tišina, pa ovo je pravo vrijeme. 300 godina možeš ovako živjeti. Došli smo na mjesto gdje se održava školske radionice Suhozida. Evo jedne stare merine, kako se to kaže, zapuštene. Ispred samog peruna nailazimo na još jedno pojilište. Evo traga od divljih svinja što su izrovale sve. Evo vidi. Pojilište za divlje životinje. Da, da. Sam samo pitam da li to i čak je mogući izvor, je tako vjerojatno lagano? Pa je, vidi kako je duboko, vjerojatno to i ne presuši. Mirko, samo hrabro, čuo nas Bog. Moram ti reći da bi mi bilo žao da nisam danas išao na ovaj lijepi pohod nisko stazu na Perun. A još mi je žalije što naš Sandro mora sutra na brod i da nije bilo. I to nije mit, to je Sandro. Zdravimo te i žalimo što nisi s nama. I to nije mit, ti stvarno moraš ići na brod. Žao mi je. Sandro, pozdravljamo te još jedan put. Evo ga, pozdrav s moje strane. Brzo se vrati. Sretno, sretno Sandro. Sa brda Perun spuštamo se na šumsku cestu i dolazimo do raskrižja. Evo da ga pogledamo.
lijevo gore po istom putu ko smo se spustili, Vojak 2 sata 45 minuta, Mala Učka sat i 30 i Mošćenice 1 sat hoda. Ja i Mladen upućimo se prema Mošćenicama. To bi bilo to. Evo puta. Moram pohvaliti one koji ovaj put održavaju da je put vrlo uredan, čist i markiran kako treba.